Bijeli odigrao skakač c6, taj međupotez napadajući kraljicu. Na taj potez zapravo dovodi kraljicu na još bolje mjesto na f8. Gdje sad vidimo bijeli mora i razmišljati o nekakvoj bateriji prema kralju. No ta kraljica ne planira tu ostati duže vrijeme. Ta kraljica planira doći na h liniju koja će se uskoro osloboditi i prijetiti matom na h1 možda. Nakon izmjene figura pijuna vidimo sada da slično kao u partiji Najdorf-Gligorić. Tamo je bio ovaj pijun 3 puta napadnut, vamo je 2 puta. Ali opet figure bijeloga su vezane na obranu g4 pijuna. Što znači da napada bijeloga na daljinoj strani nema. Skakač ne radi ništa praktički. Ovaj skakač se nalazi negdje između obrane i između napada. Ne može na jedno pravilno mjesto da skoči. Top ne vrši nikakvu funkciju i dama ne vrši nikakvu funkciju osim branjenja ovoga zapravo obrambenu funkciju. Tako da napada bijeloga na daljinoj strani nema. Jedino ima napad crnoga na kraljevom krilu. I zato bijeli igra lovac g5 poboljšavajući položaj svojih figura i bijeli igra lovac f3 služeći pritom kao ljepilo pijuna na g4 i e4. Kasparov odigrava dama h6 poboljšavajući položaj dame, dovodeći damu na praznu liniju. Možda sljedeći potez bude top h7 prijeteći matom, zato i Korčnoj odigrava top e1, dajući mjesto za pobjeći kralju, jer kralj jedino gdje bi mogu pobjeći su ova dva mjesta. Sljedeći Kasparov potez je skakač h4, željeći pojesti lovca koji za sad drži ovu strukturu bijeloga. Iz tog razloga lovac jede toga skakača. Možemo samo vidjeti šta bi bilo recimo da igrala dama d3, primjerice jedan drugi potez po izboru frica, skakač f3, gx f3, dama h3, sa sljedećim vidimo da i u ovoj varijaciji pal ista stvar, znači top h7 sa prijetnjom mata. Bijeli bi morao ponuditi izmjene kraljica, no međutim gubi se f3 pijun i samo pitanje je kad će biti pokupiti ovi pijuni. Bijeli gubi. Zato lovac xh4 i znači nakon lovac xh4 crni jede isto lovce. g5. Ista situacija, ko što je Najdorf se pokušavao riješiti pritiska, na isti način dao g pijuna, tako i Korčnoj protiv Kasparova daje g pijuna. Vidimo da visi top u zraku nakon što kraljica jede g5, ali Korčnoj igra top e2, ali to nije smio napraviti, jer ako sjećate u onim varijacijama što smo računali, ova dva polja su jedina polja na koja bijeli kralj može pobjeći u slučaju baterije na h liniji. I sada u materijalnom smislu gledano Korčnoj pokušava sačuvati ovoga topa. Nakon skakač g4 vidimo da prijeti strašan skakač na e3, napadajući kraljicu, napadajući g2 pijuna i bijeli u tom svom metežu odigrava očajan potez top b1, taj top nema nikakve funkcije, ali šta drugo da je bijeli odigra? Skakači su mu van igre, totalno, sve njegove figure su u obrambenim položajima ostale, ne mogu se pomaknuti i jedino mu je ostao top b1 možda. Nakon lovac g3 vidimo prekrasan put koji je prešao ovaj lovac da bi došao u napad i pomogao matiranju kralja. Ovo može biti jedna od ideja kako igrati. Znači očistiti si put za topa, kraljicu dovesti
na H4 polje, koja u svim varijacijama skoro H4, kraljica na H4 je dobitna kombinacija. Kao što možemo vidjeti u igri Piquet-Kasparov. Znači, dama D3 je igrano i sada nakon dama H4 vidimo da prijeti dama H2 praktički sa matom na H1, jer je baš zato ovaj lovac i ovaj top zauzeo mjesto za kralja na koje bi mogao pobjeći. I u ovom trenutku je Korčnoj predao partiju. Evo samo kako bi možda bilo da se ovaj top makne i osigura E2 polje za pobjeći. Došao bi s KH4 i oduzeo F1 polje za kralja. Prijetio bi mat na H2 i jedini način da se spasi bijel bi morao žrtvovati kraljicu. No međutim, nakon toga totalno izgubljena situacija za bijeloga i Korčnoj je to htio izbjeći i predao. Inače, jedna fantastična partija na kojoj možemo vidjeti Gligorićevu ideju, znači top F7, kontroliranje linije i kraljicu kako dolazi na H4 sa jednim prekrasnim manuvrom lovca. Neka vam to ostane u sjećanju kad budete igrali, jer ideje su najvažnije, protiv ideja se treba boriti i one vode do pobjede. Hvala vam na gledanju i nadam se da se uskoro vidimo na YouTube-u. Doviđenja.